U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ, smirno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju moje prečiste majko, sveti Josipe moj oči i gospodar, moj anđeli čuvaru, zagovarajte me. Onda danas slavimo Majku Božju kamenitih vrata. Bože, ti si nam u liku Majke Božje od kamenitih vrata u srcu grada Zagreba dao osobit znak svoje prisutnosti. Udjeli nam da pod njezinom majčinskom zaštitom budemo jaki u vjeri, čvrsti u nadi i postojani u ljubavi. Po Kristu, gospodinu našemu. Počinjemo ovakvu našu molitvu danas ujutru i razmišljamo kako u istinu naša Majka Marija je naša zaštitnica, naša zagovornica, naša odvjetnica, naša pomoćnica. Ona je utjeha, ona je ukratko majke i kraljica. I ona može nam pomoći u svemu. Konkretno, molimo Mariju da nam učvrsti vjeru, nadu i ljubav. Utječemo se Mariji točno da ove kreposti mogu rasti u našoj duši, da budemo jaki u vjeri, čvrsti u vjeri, stameni u vjeri, da ne posumnjamo, da se uzdamo u Gospodine, da budemo sigurni kako Gospodin je moćan i isplati se se uzdati u njemu. Mi se uzdamo u Boga. Isuse, u tebe se uzdam. Vjerujem da ti je dana sva vlast na nebu i na zemlji. Zbog toga možemo biti sigurni. Možemo biti u istinu čvrsti i jaki u vjeri, čvrsti u nadi. Ne smijemo dopuštati da malodušnost uđe u našu dušu, da sumnje ulaze. Ponavljam, mi se uzdamo u Gospodina. I neka naša ljubav ne bude kao jutarnje zore koje brzo nestane, neka bude postojana ljubav. I zato trebamo uistinu pomoć naše Majke Marije da uvijek živimo po zapovjedima, da ljubimo Boga i svoje bližnje. Gospodin će sigurno nama pomoći i točno danas kada slavimo Majku Božju od kamenitih vrata, crkve preporučuje da čitamo evanđelje o pohodu Elizabeti. Znamo kako je danas, je također Gospod pohođenja, slavimo točno ovu drugu otajstvu, radozno otajstvu, Gospine krunice. Čitamo u evanđelju. Tih dana
Usta Marije i pohiti u gorje u grad Judin. Čim je primila navještenje da će se Isus roditi, da je ona izabrana za biti majke Božje, Marije odmah misli na svoju rođakinju Elizabetu. Evo, tvoje rođakinje Elizabete, i ona u starosti svojoj zače sina, i njoj, nerotkinjom prozvanoj, ovo je već šesti mjesec, da Bogu ništa nije nemoguće. Jedan dokaz kako trebamo živjeti od vjere, kako trebamo se nadati, kako trebamo se uzdati u Gospodina. Bogu ništa nije nemoguće. Ne samo da ova nerotkinja će roditi, da je trudna, nego da je već šesti mjesec. Onda ne trebamo veći dokaz kako Bog djeluje. I Marije primijeti da ova poruka sadrži još nešto više. I ona je pozvana da se uloži, da nešto poduzima. I zbog toga usta i pohiti u gorje. Za učiniti dobre djele ne smijemo biti spori. I možda kad vidimo da trebamo učiniti nešto dobro, pa onda pokušati učiniti. I ako ne uspijemo, uvijek možemo ispraviti. Ova ideja može biti pomoć, jer ponekad ne uspijemo u trenutku ili smo jako zauzeti ili možda nismo potpuno shvatili situaciju, ne znam. Iz bilo kojeg razloga ponekad ne uspijemo odmah uskočiti u pomoć kao blažene Vice Marije, ali uvijek možemo ispravljati. I ono što nisam učinio danas, mogu pokušati učiniti ili kasnije, ili sutra. Za dobre djela nikada nije kasno. Marije daje nam primjer. Pohiti u gorje, u grad Judin, uđe u Zaharinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizaveta začu Marijin pozdrav, zaigre joj čedo u utrovi. Marija zna što treba učiniti i ne dopušta da rastresenost ili druge brige nju zaustave, nego ide prema cilju. Cilj je pomagati Elizaveti. Uz to podijeliti s Elizabetom veliku radost. Marija možda ne vidi još do kraja sve što se događa, ne shvaća cijelu priču, ali zna da ona i Elizabeta su povezani. Zna da ovo dijete koje će se roditi od Elizabete je povezano s Isusom. Ne zna još kako, ali samo zna da treba se uputiti prema Elizabetinoj kući. Možda mi za učiniti dobro ne trebamo znati sve, samo trebamo znati da trebamo učiniti dobre djela i da ne smijemo biti spori. Čim Elizaveta začu Marijin pozdrav, zaigre joj čedo u utrovi. Ivan Krstitelj započinje svoje poslanje. Pokazati otkupitelja, kako je već prisutan među ljudima. I on svjedoči majci, pa i onda Mariji. Elizaveta je prva koji je zbog Ivana Krstitelja prepoznaje
da tu je prisutne majke gospodine. Moć jednog pozdrava. U ljubavi prema bližnjima nema malih stvari, možemo mi reći. Ili ljubav se sastoji od malih stvari, od malih detalja, ali trebamo pokušati iskoristavati sve prilike i ne prezirati te male detalje. Jedan pozdrav, jedan osmijeh, jedan znak pažnje, sve to puno znači. Napuni se Elizabete Duha Svetoga i povike iz svega glasa: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. I mi želimo u našem svakodnevnom životu, u našem apostolatu, biti poput Marije. Neke i drugi mogu biti puni Duha Svetoga kada dođu u kontakt s nama. Kada čuju naš pozdrav, kada čuju naše riječi, ohrabrenje, utjehe. Elizaveta je tako sretna da povike iz svega glasa. I mi trebamo ovako govoriti o Isusu. Papa Ivan Pavel II. Je koristio jedan izraz: trebamo propovjedati sa krovova. To znači trebamo istinu glasno govoriti o našoj vjeri, svjedočiti Isusa Krista. Vjera je plod molitve. Znamo kako crkva moli kako vjeruje i vjeruje kako moli. Zakon vjere je zakon molitve. Lex orandi, lex credendi. To je jedno staro geslo. I zbog toga toliko puta vjera nije samo preduvjet za molitvu, nego vjera je posljedica molitve. Elizaveta je bila puna Duha Svetoga i onda moli. Ali i kada je molila, sigurno da se još više uvjerila da je tu u istinu prisutna Majka Božja. Kako je važno moliti i kako je važno da pokušavamo srcem moliti naše usmene molitve, konkretno našu Gospinu Krunicu. Moćna je molitva i važna molitva da naša vjera se hrani i da raste. Ovako je došla molitva Zdravo Mario. Prvi dio je anđeo Gabriel izgovorio i sada drugi dio: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Naše hvale ili pohvale Mariji ne zaustavljaju se u njoj, nego idu prema Isusu. Marija je blagoslovljena zbog Isusa. Uistinu, Isus je u njoj učinio velike djela. I prva koja to prepoznaje je sveta Elizaveta. Trebamo se zahvaliti njoj. Jedna sveta žena. Toliko godina sigurno Elizaveta je molila za sina, za dijete. I sigurno je u jednom trenutku mislila da nije više moguće i možda se pomirila sa situacijom, ali nije izgubila svoju vjeru.
Ona se uvijek uzdala u gospodina. Sigurno da je bila molitvena duša kao muž. Možda još više, ne znam. I kakva radost kada vidi da gospodin u istinu se sjeti u nje i nju blagoslovi. I kakva radost sada kada dolazi Marije i Elizavete počinje povezati situacije, složiti kockice. Ta otkuda meni da mi dođe majke gospodina mojega? Kakva molitva zahvale, primjer za nas, jer i mi bismo mogli reći otkuda meni da mi dođe gospodin moj za vrijeme svete pričesti, otkuda meni da primam sakramente. Da primam milost Božju, da sam hrem Duha Svetoga, da sam hrem presvetog Trojstva, da sam gospodin garantira da će biti sa mnom u sve dane do kraja vremena, da neće me ostaviti nikad siroča, da se brine za mene, da me čuva, da me prati, da me vodi, da je meni pastir dobri, da me ljubi i predao sebe samoga za mene. Ta otkuda meni sve to? I mi danas se zahvalimo poput Elizabete. Otkuda meni? Kakva radost, kakva sreća, kakva milost. Gospodin obilno nas blagoslivlja. Gospodin je došao da mi imamo obilan život, da primamo sto struku ovdje na zemlji i u budućem vijeku život vječni. Otkuda meni? Sve to gledaj samo. Tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigre mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od gospodina. Gledaj samo. I mi toliko puta trebamo svjedočiti naš doživljaj vjere. Naš doživljaj Isusa Krista. Bogu hvala i mi doživljavamo susret s gospodinom. Pa želimo svjedočiti, prenijeti tu radost također drugima. Ne smijemo zadržati za sebe ono što primamo. Neka i u nem bude ovakva radost kao u Elizabeti kada čujemo Božju riječ, kada molimo. Neka nam bude drago moliti. Neka nam bude drago provesti vrijeme s gospodinom. Odvojiti, velikodušno odvojiti vrijeme za gospodina. Zamoliti pred presvetim ili za posjetiti svetu djevicu Mariju i častiti nju. Zamoliti krunicu. Tko moli, ne potroši uzaludno svoje vrijeme. Blažena ti što povjerova. Blagoslovljena ti među ženama. Dobro. I ova pohvala ide također prema nama, ukoliko mi vjerujemo. Gospodine, želim ne samo vjerovati, nego povjerovati. Uistinu, mi smo upoznali ljubav koju ti imaš prema nama i povjerovali joj. Ljubav je Božje razlivena u srcima našima,
po Duhu Svetome, koji nam je darovan, obilno darovan. Vodi ti nas, Gospodine, pomozi nama, blagoslivljaj nas. I daj nama tu sigurnost da sve što ti kažeš će se ispuniti. Zbog toga nama se isplati učiniti ono što ti govoriš. Majko dobroga savjeta, moli za nas. I ako danas ćemo u svetoj misi čitati ovo evanđelje o pohođenju Blažene Device Marije, moglo bi se također čitati evanđelje o svadbi u Kani Galilejskoj. I to je jedan veliki događaj u životu Djevice Marije. Što god vam rekne, činite. Nemojte oklijevati, nemojte sumnjati. Isus samo govori lijepo i lijepe riječi ili samo daje dobre savjete. Kada Marija je doživjela sve to, tada Marija reče, veliče duša moje Gospodine, klikče duh moj u Bogu, mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje, od sad će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom. Prva Elizaveta, ali onda jeka se nastavlja neprekidno. Tijekom povijesti spasanja. I crkva moli tu molitvu u večernjim satima svaki dan. Zašto? Jer dobro je da nakon rada, nakon možda jednog dana gdje smo potrošili svoje energije za različite aktivnosti, se saberemo i molimo zajedno s Marijom i pjevamo jedan himen zahvale. Možda da bacimo jedan pogled na dan koji je prošao i da govorimo i Gospodin je učinio velike dijela u nama. I u ovom danu, i možda i zbog ovog dana, veliče duša moje Gospodine. Moje duše želi da Gospodin bude veći u njoj. Moje duše želi se širiti da Gospodin ima više mjesta u njoj. Mi želimo u istinu odvojiti ili stvoriti jedan veći prostor za Boga u našem životu. Gospodin je naš spasitelj, Gospodin pogleda na neznatnost službenice svoje. Gospodin pogleda nas s ljubavlju. Gospodin računa na nas. Mi smo neznatni, to znači ponizni, pa jednostavni sluge, ali Gospodin se brine za nas. Gospodin nas ljubi. Od sad će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velike mi djelo učini sve silni. Sveto je ime njegovo. Lijepo je završiti dan s ovim riječima. Sveto je ime Božje. Gospodin učini u nama velike djela. Zahvaliti se Gospodinu, jer u svakom danu koliko blagoslova, koliko milosti, koliko Gospodin nama pomaže, koliko darova, koliko razloga za reći hvala, možda oprosti, pomozi mi više, ali hvala na prvom mjestu. Možda hvala jer mogu reći oprosti. Jer teško je reći oprosti.
onda trebamo i se zahvaliti Gospodinu, jer On nam daje milost da možemo reći oprosti. I pomiriti se s Bogom, sa crkvom, s drugima, sa sobom. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onime što se njega boje. Božja dobrota ispuni zemlju. Od koljena do koljena, to znači Gospodin je uvijek dobar i ne pokaje se. Gospodin je vjeran. Vječnom ljubavlju nas ljubi. Iskaze snagu mišice svoje. Uistinu, On je svemoćan. On je Gospodin. Rasperši oholice umišljene, silne zvaci s prijestolje, a uzvisi neznatne. Tako djeluje Gospodin. Gladne napuni dobrime, a bogate otpusti prazne. Pred Gospodinom budi mu ponizni, budi mu gladni pravednosti, gladni svetosti. Nemoj mu se osjećati bogatim, jer to bi bilo kao da ne trebamo ništa ili da ne trebamo Božju pomoć, kada u istinu najviše trebamo Gospodina i njegovu pomoć. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća opcima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Gospodin ispunjava svoje obećanja. Na neki način, djevica Marija ovdje priznaje iz obzira ili iz ljubavi prema Abrahamu, Gospodin ispunjava sada svoje obećanje. I trebamo se zahvaliti Mariji, ali trebamo se zahvaliti Abrahamu. Pa na neki način trebamo misliti i o tome što se ti i ja ponašamo kako Bog želi, ovise mnoge stvari. Abraham je mogao slijediti drugi put, onda možda ne bi bio blagoslov za nas danas. Ali Abraham je povjerovao, Abraham je bio vjeran Gospodinu. I onda Gospodin je blagoslovio njegovo potomstvo. I mi smo potomstvo Abrahamovo, jer njegovo potomstvo nije samo Izrael, to je i crkva. Marije osta se Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Marije je pravi dobar Samarijanac. Osta koliko treba, onda se vrati kući. Samarijanac, dobri Samarijanac, također je učinio ono što je trebao, ali onda nastavi svoj put. Nije ostao duže. Pa, jedan poticaj za nas. Potrebno je vratiti se kući ili nastaviti svoj put, da možemo nastaviti činiti dobro dalje. Danas molimo onda majku Mariju za pomoć. I sigurno da ona će biti uvijek uz nas. Smjerno te molimo da Tvoje crkve, Gospodine, uz majčinsku pomoć djevice, sve ljude pouči navještanjem evanđelja i snagom duha zahvati sav svijet. Zahvaljujem Ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario, moje prečista majko, sveti Josipe, moj oči i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.